To je zabranjeno, da neko sastavi u braku dvije sestre, da oženi dvije sestre. Pa nešto, sad neće se žene ljutiti na mene što mi što islam priznaje više ženstvo, ali nema to da kod nas rijetko. To su ove neke smetnje na koje morate paziti. Najvažnija je ova krvno srodstvo i ova po mlijeku u kojoj možda najviše nekad muslimani pogriješe, zaboravi. Dalje, za sklapanje šerijatskog braka mora se utvrditi i da mladožena i mlada nisu prisiljeni. E, niko nije natjerao u islamu, nema prisile. I niko ne smije natjerati mladu ili mladoženju da se ožene ili udaju jedno za drugo. Vas niko nije natjerao. Mlada ne, normalno, moramo se našati. Ali, da znate zašto ovo spominjem. Zato što nama nekad muslimanima neki pripisuju kako smo mi neravnopravni prema ženama ili kako. To što neki narodi rade po svojoj tradiciji koja nema veze sa islamom, to je nešto drugo. Razumijete? I to nema veze sa islamom. Ovo je islam, ovo je propis islamski. Nema prisil, niko nikoga ne može prisiliti.